Dobro jutro. Danas radimo slane kolačiće od lisnatog tijesta i mljevenog mesa. Za to nam je potrebno poriluk, mrkva, mini rajčice, luk, zaleđeno lisnato tijesto, naribani sir gauda, sjeckani peršin i mljevena junetina. Luk, poriluk i mrkvu smo očistili, oprali i nasjeckali. Lisnato tijesto razvaljali smo na pobrašnoj dasci i izrezali na kvadrate veličine za posudice. Potom smo kvadrate izboli vilicom, rasporedili u prikladne zdjelice i stavili u hladnjak da stoje na hladnom. Sada u tavu iznad vatre ulijemo ulje. Na njega dodamo sjeckani luk, poriluk, mrkvu, povrće posolimo. I miješajući pržimo na srednje jakoj vatri. I već nakon 5-6 minuta u tavu dodamo mljevenu junetinu. I zajedno sa povrćem pržimo je povremeno ovako drobeći vilicom da meso ostane zrnato. I nakon 15 minuta, kada je isparila voda što je meso ispustilo, i kada je meso postalo zrnato, ugasimo vatru. Sada mljevenu junetinu začinimo svježim mljevenim paprom. Još malo promiješamo. I mljevenim mesom nadjevamo lisnato tijesto. Sada preko mesa narežemo po dvije polovice rajčice. I ovako pripremljene košarice stavimo peći u pećnicu zagrijanu na 190 stupnjeva. 10 minuta prije kraja mini rajčice i mljeveno meso posipali smo svježe sjeckanim peršinom i naribanim sirom gauda, te vratili u pećnicu. I nakon sve ukupno 30 minuta, košarice su gotove, izvadili smo ih iz pećnice i pričekali da se malo ohlade. Sada ih rasporedimo na tanjure, a uz njih preporučam bijelo vino graševinu. I to je to. Dobar tek!